Žale mi se roditelji koji, znači, u mjesec dana dijete im bude u vrtiću po par dana ili po par dana, par sati ili možda samo par dana i naravno stiže im uplatnica od 550 kuna. A zbog čega bi oni plaćali toliko? A znači, odgovor je na to da mora proći 21 radni dan, što je, mislim, kad zbrojite subote, nedjelje, samo po sebi apsurdno. Pa me zanima samo, mislim, da se riješi taj problem, jer ono, mislim, to mi para smiješno, ako nekome dijete par dana je u vrtiću, da mora plati punu cijenu, mislim, kad zbrojite, 21 radni dan plus subote, nedjelje, šta može biti? Jedan dan, dva. Onaj ko dovede dijete 2 do 3 puta mjesečno u vrtić, uzima onome kome oba dvoje roditelja rade mjesto. I to trebamo gledati na taj način. Dakle, kolega, jasna postoje pravila u trenutku ako je dijete bolesno i tako dalje, kada ide popust i to, dakle, sve je to jasno definirano. Ali moramo znati jednu stvarnu situaciju. Mi smo u posljednjih 5 godina otvorili više vrtićkih skupina, izgradili dodatni vrtić u gradu, izgradili, odnosno rekonstruirali jedan objekt i priveli ga svrsi vrtiću u Mokošici, u Staroj Mokošici, jedan novi u Zatonu i tako dalje i tako dalje. Ja razumijem kolegu Cetinića i što on govori, međutim ovdje ću se složiti sa gradonačelnikom. Dakle, dok god imamo liste čekanja, mislim da ti ljudi koji dovode 2 do 3 puta mjesečno trebaju plaćati punu cijenu. Kada smanjimo, daj Bože, te liste čekanja, onda možemo pričati o smanjivanju. Ne sviđa mi se kako smo krenuli uopće danas u ovu raspravu, pričamo o ekonomskoj cijeni vrtića. Dakle, mi sve to plaćamo kroz poreze, to plaćamo iz proračuna grada Dubrovnika i ja uopće ne bih htio pričati o ekonomskoj cijeni i nadam se da će ta cijena od 550 kuna doći jedan dan na nulu, jer zato imamo gradove, zato imamo društvo i tako društva funkcioniraju. Dobro je pričati o ekonomskoj cijeni vrtića da bi građani shvatili da nema džabe ručka. Naravno da ga treba platiti iz proračuna, iz javnih sredstava, ali nema džabe. Druga stvar, ono za što sam se javio kao repliku je bilo, činilo mi se malo groteksno, prvo dijete nam je 100% neke cijene, drugo nam je 50%, a treće nam je besplatno. Pa ja bi dobio 4. i 5. besplatno, da se našalim. Jer su to odnosi samo na djecu pročelniče koja su u vrtiću,